Evo jedno važno upozorenje za sve nove i za sve stare gledatelje, za svakoga ko tek ulazi u ovaj kriptosvijet da obrati pozornost na ovo da ne bi slučajno zagrizao ovu udicu i zato ostanite za 9 sekundi nastavljamo. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema. Ako još niste, naravno postanite subscriber ovoga kanala. Hvala vam najljepša i želim vam dobrodošlicu u ovom ludom cirkusu na kripto tržištu i u ovom ludom cirkusu. Jako važno je da obratite pozornost na neke stvari da ne bi nasjeli, ali prije toga samo par sekundi moram vam reći ovo je sve isključivo samo moje vlastito mišljenje. Nije financijski, nije kripto savjet, kripto tržište je rizično. Vi za sebe uvijek morate sami donositi vaše vlastite odluke i neka svi vaši potezi budu isključivo rezultat vašeg vlastitog promišljanja sada me ponukala jedna slika koju sam vidio jao da ne bi neko zagrizao idem objasniti ljudima na koji način se kreiraju ove prevare i da ljudi shvate da nije baš sve onako kako izgleda tako da ću vam sada pokazati naučanik od donald trumpa svi živi sada dijel... što to donald trump Holda u svom portfelju Donald Trump ima preko 14 milijuna dolara u Mimovima i sada mnogi ljudi koji žele investirati u kriptovalute onda oni traže ovaj neki potencijal i onda vide čovječa pa ako to ima Donald Trump to sigurno valja idem i ja ovaj, idem ja kupiti to nešto i sad ću vam objasniti kako te prevare uh, funkcioniraju onako baš na brzinu By the way, ako ste možda novi ovdje na kanalu a još nemate Tangem novčanik eto čisto da znate imate dolje u opisu link za 10% popusta za kripto novčanik Tangem ako koristite kod kripto teme. Eto, čisto da znate taj podatak. A sad ću vam reći kako funkcioniraju na najjednostavniji način kako funkcioniraju prevaranti koji koriste Alex Beckera, Donald Trumpa i mnoge poznate ličnosti u kripto svijetu Vitalik Butarina i tako dalje. Ovako, kreiraju neki meme token, neki pump and dump priču, neku hajpersku priču, naprave neki mim, naprave ono milijardu trilijune tokena, max supply, odmah sve odključaju, odmah sve stave u cirkulaciju, u njihovim naučenicima, u naučenicima kreatora odmah stave 30, 40, 50%, se plaja spremno da dampaju odmah sve žive. Odu na novčanik od Donald Trumpa, kopiraju adresu od novčanika od Donald Trumpa i pošalju Donald Trumpu tipa 200.000 dolara u tom to. Direktno iz svog novčanika pošalju Donald Trumpu. Znaju da on to neće prodat, ne smije prodat, ne smije dampat, neće ništa. Njemu je samo došlo u novčanik. Vi možete kome god želite na njegov novčanik poslati što god želite. I ti skemeri, ti prevaranti, poslali su tokene Donald Trumpu u njegov novčanik. I sada ekipa koja ide vidjeti što to Donald Trump holda što je to Trump kupio, oni odu u njegov novčanik provjeriti stanje i vide tamo neke brmble, neke ono groblje od nekih projekata i kažu idem ja to kupit. Idem ja to kupit. Idu na mjenjašnice, ne na mjenjašnice jer takvih najčešće još nema ni na mjenjašnicama, idu na neke dekseve tamo i kupuju, znate od koga kupuju? Od, od ove ekipe koja je sve kreirala. Ova ekipa je lagano buši, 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 sve dok na kraju ne izbuši do kraja. I ne bi bio prvi slučaj. I preko Donald Trumpa, Alex Becker, pogotovo na njegov novčanik, su slali svašta i bušili, uništavali kasnije ljude na novčanik od Vitalik Butarina i tako dalje. I zato nemojte, pogotovo ako ste novi u ovom kripto svijetu, nemojte gristi ljudi na ovakve udice, nemojte. Bilo bi šteta, bilo bi šteta da zagrizete, da danas sutra ostanete bez svega samo zato jer ste mislili idem ja kupiti i ono što je kupio Donald Trump. Eto ga, bacite oko malo na naš portal, pogledajte ostala videa tu na kanalu i mi se vidimo uskoro. Hvala vam najljepše.